Novinare je prvenstveno zanimalo zašto je Pamić smijenjen. Ne želim ulaziti u detalje, to je privatna stvar između trenera i naše organizacije. Razišli smo se u mišljenjima kojim pravcem klub treba krenuti i kako to ostvariti. Moji osobni zahtjevi bili su iznad onoga što je on bio spreman prihvatiti. Glavar je dodao da je Pamića tretirao s poštovanjem, no da neke njegove izjave u medijima jednostavno nisu bile istinite. Razlog smjene, kaže, nije poraz od Hajduka. Poraz od Hajduka za mene je bio bitan samo zato što je to bio dodatni dokaz da ne postoji plan povećanja kontinuiranog uspjeha iz tjedna u tjedan. Na ovoj razini profesionalnog sporta ne možete odigrati fantastičnu utakmicu jedan tjedan, a potom biti poniženi sljedeći tjedan. Ja to nazivam srećom, a ne pripremom. Posebno kad se uzme u obzir prema riječima predsjednika kluba da Pamić dan prije utakmice nije imao spreman sastav momčadi. Premda tvrdi da klub igračima nije ostao dužan ni kune, na pitanje je li istina da su Pamiću dužni odštetu, Glaver odgovara. Smatram da je pitanje hoće li Pamić nešto dobiti ili neće naša interna stvar. U medijima se šuškalo da bi na Pamićevo mjesto mogao doći Igor Štimac. Iako priznaje da zna tko je i kakav razgovor vodio sa Štimcem, Glaver tvrdi da je riječ o razgovoru dvojice poznanika, a ne o službenom kontaktiranju. Mogu reći sa 100%-tnom sigurnošću da Štimca nismo i nećemo uzeti u obzir za izbor trenera, bez ikakvog manjka poštovanja prema njemu kao osobi i treneru. Trenutno rješenje za trenersku klupu je Robert Rupčić, sportski direktor kluba. Ja bih se najprije zahvalio treneru Pamiću na suradnji koju smo imali 4 mjeseca. Dosta sam toga naučio od njega. Posao trenera je uvijek neizvjestan i ono što se kaže, dobro se kaže, da je uvijek kofer spreman i uvijek se ga spreman za uzeti. Zeleno-žuti prvu će utakmicu pod trenerskom palicom Rupčića odigrati u petak, kada imaju dogovorenu prijateljsku utakmicu u Kopru.